sad se ukazuje Isus, sve mu se ukazuje, do tada mu se ukaziva vrag. Ne znam, nije šta mu se ukaziva, to su ti obraćenici i sve ostalo, koji ne znaju ništa kako je bilo to i oni danas tumače kako je to bilo. Ja se sjećam svega, stojim za svake one potvrde o stradavanju koju sam potpisao, svojim imenom i prezimenom sam potpisao, zapovjed za to sam dobio od predsjednika Tuđmana i ministra Šuška, usmeno, nemam pismenog traga, ali nema nikakva drugog zakona. Mi se pozivamo na jedan zakon o pravima hrvatskih branitelja iz 1995. 96. godine. Ta prava su se znači, rješavala legalnim putem, sve po zakonu, jer to je, znači, ako su bili pripadnici hrvatskih snaga, reći ću vam samo nekoliko navesti primjere. Zapovjedništvo hrvatskih snaga je bilo u Rujanima, Livanjska općina, znači s onu stranu granice, na prostorima Bosne i Hercegovine. Da nije tamo bilo zapovjedništvo, da nismo krenuli u oslobađanje Hrvatske, tamo gdje je najveće zlo bilo, znači odakle se donosile sve odluke, zapovjedništvo Marča, to je bilo u Kninu, mi nikada ne bi ušli u Knin, mi bi danas bili po Dinari, mi bi danas bili u Turnju kod Karlovca, mi bi danas bili tu prije Petrnje, mi bi danas bili, znači čuvali bi prave položaje bez slobode. Jedno pitanje za vas. Znam, eto, mnoge, rodom sam iz Varaždina, iz 7. gardijske brigade, koji su ratovali na području današnje Bosne i Hercegovine. Isto tako znamo mnoge ljude iz Bosne, iz Hercegovine, iz Posavine, iz Srednje Bosne, koji su nesebično još 1991. godine došli u Hrvatsku boriti se za Hrvatsku. Mnogi su bili i na južnom bojištu. Kako to da, recimo, sad opet dolazimo do novih podjela među Hrvatima, zar je manje vrijedna žrtva Hrvata iz Hrvatskog Zagorja koji se borio na području Herceg Bosne od žrtve Hercegovca ili Hrvata iz Bosne koji su se borili, ne znam, na području današnje Republike Hrvatske? Pa evo, ja ću biti iskren. Znači, tko to ima pravo poigravati se sa sudbinom sveukupnog hrvatskog naroda? Nitko. Nema te vlade, nema toga ministra koji može sada ukinuti prava tim hrvatskim braniteljima. Ali samo mi dozvolite da to malo bolje znači obrazložim sve ostalo. Pročitajte poslanicu predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana, od 15. siječnja 1996. godine. U toj poslanici piše, hrvatski narod ima u sveukupne žrtve oko 23.524.000 poginulih. Danas mnogi ministri trabunjaju i prijašnji, iz prijašnje vlade i sadašnji, iz svih vlada od 2000. godine, pa ovamo ne znaju uopće koliki je broj poginulih. Jer hrvatski narod u ovom Domovinskom ratu imao je znači oko 50.000 stradalnika, nestalih, invalida i svega ostalo, imao je oko 23.500 poginulih. To su brojke točne koje su napisane u poslanicu gdje se predsjednik dr. Franjo Tuđman objavio, pročitao ispred oba doma Hrvatskog državnog sabora, županijski i zastupnički dom. U toj poslanici piše, hrvatske snage, na zapovjedništvo hrvatskih snaga kojima je zapovjedao najveći junak Domovinskog rata, general pukovnik Ante Gotovina, brojala je 23.900 vojnika, znači mi smo ušli u Knin, zajedno rame uz rame, da li bio pripadnik, nije bitno, i po kojoj je nacionalnosti osoba, bio je zapovjednik hrvatskih snaga general pukovnik Ante Gotovina, a vrhovni zapovjednik je bio vrhovnik dr. Franjo Tuđman i ministar je bio jedan ratni ministar obrane Gojko Šušak. Od 23.900 vojnika, 12.400 bilo je pripadnika hrvatske vojske, 11.500 Hrvatskog vijeća obrane. I tko to može ukinuti danas prava i podijeliti hrvatske branitelje ako u istom rovu, pod istom linijom zapovjedanja, za istu stvar, jer smo ginuli za Hrvatsku, znači poginulo rame uz rame jedan do drugoga, pripadnik hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća obrane. Dok danas političari, nažalost, i vlada s kojom sam ja, nemam šta ja doći u sukob sa vladom, ali ministri iz bivše vlade, Sanaderove... Zašto šuti HDZ? Pa šuti zato što su dali svim Srbima koji su napadali Hrvatsku, koji su pucali, ubijali, klali, silovali na majke, silovali sestre, silovali, sve ostalo, dali su im kao da su oni hrvatski branitelji, ostvarili su sva prava, danas traže stanove i sve ostalo. Ja nemam ništa protiv Srba kao Srba ljudi, jer bilo je strašno puno časnih, poštenih Srba, Bošnjaka, svega ostalo koji su branili Hrvatsku i koji su dali obol u stvaranju Hrvatske države. Ja imam kućnih prijatelja i Bošnjaka i Srba. Dozvolite samo, kada sam 2000. godine kao predsjednik i izaslanik dijelio odličija pripadnicima, znači 108. 107. Bosansko-brodske brigade, znači u Slavonskom Brodu, tada me došla ispred mene majka koja je primila tri odličija jer izgubila tri sina. Sinovi su Bošnjaci, poginuli su za Hrvatsku, zapovjedao je general pukovnik
Petar Stipatić, samo što on sjedio u Đakovu, daleko od prve linije fronta, a oni su poginuli u Derventi. Ali zato je Gotovina danas u Hagu, a Stipetić nije. Da, točno je, gospodo draga. Ali tko je kriv za ovo sve što nam se dešava? Mi, hrvatski branitelji. Zato što smo nejedinstveni, manipuliraju sa, ne sa svima, ali sa pojedincima. Dođe neka politička opcija, daju neke mrvice i sve ostalo i onda normalno dešava se to što se dešava. Ja sam upozoravao tada, tadašnju vladu na čelu sa doktorom Ivom Sanaderom, sa tadašnjim ministrom obrane Berislavom Rončevićom, koji je za mene nula od branitelja, jer bio 6 dana hrvatski branitelj, od toga je 4 letao za Glavašom i Šeksom da ga demobiliziraju. Nije ni čudo što nam se dešava ovo, danas se pojavljaju ljudi. Pa tako nemojmo svaljivati na ovu današnju vladu, ali nek pozove nas žive sudionike koji smo bili dio toga aparata u to vrijeme, da i mi objasnimo sve kako je bilo i znači je točno. Dozvolite samo još jedno. Spomenuli ste malo prije legendarnu 7. gardijsku brigadu na čelu sa zapovjednikom, legendarnim general bojnikom Ivanom Koradeom, čovjekom koji je stavio hrvatski stijeg na Kninsku tvrđavu 5. kolovoza, čovjeka koji je imao izgubljenih, znači poginulih pripadnika od 98 pripadnika 7. gardijske brigade, 59 je poginulo na prostorima Herceg Bosne, što znači s onu stranu granice, 60%. Pa tko to danas može ukinuti njima prava da kažu, neka dokažu pripadnost i šta su radili tamo? Pa 5.500 hrvatske vojske je bilo s drugu stranu granice. Pitanje jedne gledateljice iz zapravo Bosanske Posavine, koja je u Zagrebu, pita kako to da, recimo, branitelj koji je prošao srpski logor, bio je pripadnik Hrvatskog vijeća obrane, koji je bio na južnom bojištu, danas, eto, nema pravo niti na stan u Republici Hrvatskoj, a Srbi su mu sve spalili. Pa kako? Zato što rekao sam malo prije, 2.500 tih rješenja i potvrda koje smo mi potpisali sklonili su tadašnji ministar hrvatskih branitelja i njegova pomoćnica, gospođa Blaženka Gogić i Pančić. Treba pitati njih gdje su završila ta rješenja. Navodno negdje u Novom Zagrebu da se skriju čak u policijskoj postaji. Je li možda to i dio politike tadašnjeg predsjednika Republike Stjepana Mesića, koji je praktički u Ministarstvu obrane zapovjedio provedbu čistke protiv Hrvata iz Bosne i Hercegovine? On nije vrijedan spomena. Jer Hrvati iz Bosne i Hercegovine, odnosno Posavine, većinom su glasovali za tadašnjeg predsjednika Stjepana Mesića. On je uvijek pričao njima, obmanjivao jadne ljude i sve ostalo da je Franjo Tuđman prodao Bosansku Posavinu. Pa on je bio vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Kad je takav dušobrižnik o Bosanskoj Posavini, nikada nikome nije dao ni riješio kilo jabuka, što nije poslao hrvatsku vojsku da oslobodimo Bosansku Posavinu, to su gluposti što oni pričaju i sve ostalo. Gospoda, ja ću vam reći točnu istinu. Bosanska Posavina u Domovinskom ratu i Središnja Bosna platila najveću cijenu. U Bosni i Hercegovini ima 151 obitelj iz jedne kuće gdje su poginule 3 člana. Znači, da li 3 brata, da li 2 brata, stric, otac, sestra, nije bitno. Po 3 člana iz jedne kuće, iz jedne obitelji. Stradali su u Domovinskom ratu Hrvati Bosni i Hercegovine. Stradali ih i poginuli ih ima oko 4.5%. U Hrvatskoj 2.2%. Ma to su sve pokazatelji. Mi imamo podatke kompletne, znači točne, što je bilo. U to vrijeme pripadnika Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane bilo je 362 tisuće branitelja. Danas bez Hrvatskog vijeća obrane oni kažu ima 500 tisuća branitelja. Ma ko su ti ministri da oni mogu nakalemiti neke nove branitelje? Mi smo znali svakoga. Gdje je poginuo, od čega je poginuo, da li ga ubio naš vojnik? Ima branitelja koji su ostvarili pravo, ubio ga naš vojnik. Ima hrvatskih branitelja, mojih kolega, generala, gdje su ranili sami sebe, ostvarili pravo na invalidnost, sve ostalo. Ajmo sad s pozitivnim primjerima. Znate i za primjer, kao i većina Hrvata, slavne obitelji Zadro. I možda baš taj tragičan primjer pokazuje koliko je ovo protiv HVO-a sada nepravedno. Pa ne bi ja tako, ministar Predrag Matić, ja njega poznajem dobro. Što se tiče ovih mirovina koje smo rješavali, on je tada bio uz svoga tetka, jer mu je tetak pokojni ministar dr. Juraj Njavro. On zna ovome sve dobro, da li on sada dobio neki politički naputak da ovako govori i sve ostalo, ne znam. Ali ja postavljam pitanje i njemu. Neka ode na groblje, Vukovarsko groblje, pa vidi od kuda potječu ta prezimena. Između 70 i 80% tih prezimena je sa prostora Bosne i Hercegovine. Od kuda je majka koja je izgubila 4 sina, je li tako? Gospođa Kata Šoljić. Od kuda je supruga pokojnog legendarnog zapovjednika, generala
Blage Zadre koji je poginuo u Vukovaru, on je rođen u Grudama. Ali njegov sin Robert rođen je u Vukovaru, a poginuo je na Kupresu. Znači, pokojni Robert ne bi smio ostvariti pravo na što je tražio u drugoj državi, kako oni to tumače. Pokojni Marko Babić, zamjenik generala Blage Zadre, rođen u Imotskom. Znači, sva ta porijekla prezimenima. Ali to je bila naša veličina, naša vrijednost, jedinstvo sveukupnog hrvatskog naroda, jedinstvo domovinske iseljene Hrvatske i linija zapovjedanja je bila jedna. Mi nismo gledali, znači, od kuda je tko. Tada smo između sebe bili kao jedna obitelj, da li bio iz Zagorja, iz Istre, iz Dalmacije, iz Hercegovine, središnje Bosne, Posavine i ravne nam Slavonije. Nažalost, danas političari kupe sitne političke poene, ali još jedno ponavljam, za sve to su krivi. Krivi smo mi, hrvatski branitelji. Ja sam se obraćao kad sam išao kao nezavisni kandidat 2004. godine. Moj zamjenik je bio general pukovnik Željko Glasnović. Mi smo tada išli po predzbornim skupovima, po središnjoj Bosni, po Hercegovini, sve. I samo da su ti branitelji koji su ostvarili pravo na te mirovine, ja sam upozoravao da će tada Sanader, znači, početi, on je počeo vezano za ovo ispitivati, za ove potvrde, pa sada je uvalio ovoj vladi da oni ne znaju, ne snalaze se u ovome. Sve ali ostalo, o Sanaderu ali ćemo dozvolite, hoćemo. Ali dozvolite zašto. Svi ti ljudi su glasovali protiv mene. A danas, ma ja, meni nije žao, nitko od njih nije mi nikada niski nisam popio kave. Ako je došao kod mene, ja bi njega počastio. Potpisao sam, ponosan i stojim za toga, za svih 10.000 potvrda prijava o stradavanju, stojim za toga, ako ima bilo što, radio sam po zakonu, neka mene progone, nek se kanu tih branitelja, sudite me, tužite me, ništa mi ne možete. Evo. Posle reklama o Sanaderu, kažete nek meni sude. Međutim, gospodine Rojs, ne sude li vam i previše? Kakva je danas sudbina, eto, recimo 66. pukovnije HVO? Pa oni meni sude, ali ne mogu mi ništa. Oni ne mogu mene sud koliko ja mogu izdržati, jer neće od mene napraviti nikakva monstruma, nikakva... Ja praštam svima, ja sam vjernik, moje srce ne zna mrziti, moje srce zna samo ljubiti. Što se tiče pripadnika 66. pukovnije, evo vidite, i to su jedne tužbe koje će doći katat na naplatu. Po meni je trebalo sjesti za stol da vidimo kako riješiti sudbinu pripadnika 66. pukovnije. Po hrvatskim regularnim zakonima, znači kamate se idu naprijed i sve ostalo. I sada tužbe sve koje su pokrenuli pripadnici 66. pukovnije, odnosno ja kao njihov zastupnik i sve ostalo, u ime pripadnika 66. pukovnije za 105 km izgrađenih autocesta i 350 km lokalnih cesta, njihov status još uvijek nije riješen i danas se popelo oko 3 milijarde. Znači, dok se riješi, to će biti 10 milijardi kuna. I onda će svi kukati, evo, hrvatska država će biti obeštećena i sve ostalo. Pa zašto ne sjednu za stol, da sjednemo i da riješimo? Zašto nije riješeno? Pa zato što sam u više navrata prozivao i dan danas stojim iza toga. Zato sam platio cijenu i rušena mi kuća i progone me po sudovima i razno razne službe kada su došli pojedini moji prijatelji, stranačke kolege i danas u vrhu stranke. Onda kad su došli za ministre, tada su mi poslali pretres stana bez sudskog naloga, bez igdišta. Zamislite šta su prošla moja djeca, moja obitelj i sve ostalo. Kako su doživjeli? Bog mi daje snagu, Bog mi daje snagu i vidite. Što se tiče pripadnika 66. pukovnije, ja se samo žalostim. Ušlo je u zapisnik nedavno na općinskom sudu da državno odvjetništvo, evo danas piše po novinama o gospođi Višnji Lončar, zamjenici glavnog državnog odvjetnika. Ona je bila glavna županijska državna odvjetnica. Njen prethodnik je bio gospodin Krunoslav Canjuga kad su mene počeli progoniti, tadašnji državni odvjetnik, velika manga, gospodin Ortinski i sve ostalo, i pokušavali su pakirati. Nedavno gospodin Mladen Crnjaković, ja govorim imenima i prezimenima i pod moralnom i krivičnom odgovornošću, gospodin Mladen Crnjaković i još jedna zamjenica koji pokušava na mom tom procesu za plaćanje čaše, pokušaju podvaliti ugovore koje je u ime RH Alana potpisao Zdravko Pavelić, tadašnji znači načelnik uprave za proizvodnju, i gospodin Stjepan Turčić, zamjenik načelnika uprave za nabavu, a nije potpisao direktor RH Alana, moj kolega, general pukovnik Vladimir Zagorec. Pa zamislite da jedno državno odvjetništvo tako negdje u svijetu tako napravi. Pa ne taj čovjek da bi završio, ne bi bio više zamjenik županijskog državnog odvjetnika. Upozoravao sam gospodina Mladena Bajića. Očito i on čovjek ne može sve stići pratiti, jer kod sebe ima i ja odgovorno tvrdim. A kakav posao Bajić radi u slučaju Sanadera, recite? Pa ne znam, ja se ne bavim više slučajem Sanadera. Ali je li vam taj slučaj ovoga, bez obzira što je sad, neki kažu, Sanader na podu, ipak, vi ste, kada ste spominjali svoje pravne i druge probleme, često znali izjaviti da vam sve pakuje Ivo Sanader. Pa pakovali su mi moji iz vrha HDZ-a na čelu sa doktorom Ivom Sanaderom. To je točno, i dan danas stojim iza toga. Ali poslije njega su nastavili ovo i sada.
koji su preuzeli. Pa ja uvijek imam samo problema u vlastitoj stranci, jer sam govorio uzdignuta čela, govorio sam istinu i sve ostalo. Oni danas imaju i drže, znači u krim policiji, pojedince ljude u Hanjcovoj, odate pišu prijave, imaju svoje ljude na općinskom državnom odvjetništvu, onda šalju na općinski kazneni sud i takva je grupacija, znači vrlo opasna, koja ima za sve ljude, a bave se kriminalnim radnjama, nažalost. Priča se svašta o njima. Tko su to oni? Pa ja ću o tim ljudima govoriti u jednoj emisiji, pripremam se za nju i tada ću prozvati imenom i prezimenom sve te ljude, ali ti ljudi su zatvorili rođaka od predsjednika općinskog kaznenog suda u Ilici, od gospodina Mioča, njegova rođaka u Metkoviću i gospođu iz Varaždina koja se bavila o ambalažom, plastičnom kupla te flaše. Točno, gospođa koja je, da je biskupija posudila 17 milijuna kuna, ti ljudi imaju prisušne uređaje, privatne, bave se znači paraobaveštajnim sustavom i oni znači na takav način pišu kaznene prijave, procesuiraju i priča se okolo da čak imaju materijala da protiv gospodina Mladena Bajića, da i njega ucjenjuju sa takvim prijavama i takvi ljudi su podigli kaznenu prijavu protiv HDZ-a da bi HDZ izgubio na prošlim parlamentarnim izborima. Bave se sami sobom. I to su trojanski konjevi. Ne bi izgubio. Nemojte tako, gospodine Bujanac. HDZ je za mene svetinja. Stranka, ona tri slova, to je za mene svetinja. Ali ako ne volja Ljubo Ćesović, Ljubo Ćesović nije HDZ. HDZ je svetinja. Po tim imenom smo krenuli u Domovinski rat, stvorili slobodnu i nezavisnu Hrvatsku državu, napravili, znači, stvorili Hrvatsku. Dobro, ali kakve veze ima Sanaderov HDZ sa HDZ-om? Ma nema Sanaderova, HDZ je jedan. Samo je bio Sanader predsjednik vlade, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, obmanio je članstvo, izabran je za predsjednika. A šta hoćete reći da danas neće HDZ, oni rade sve, da HDZ nestane sa političke scene, da bude osuđen kao zločinačka organizacija? Rekli ste da ćete se vratiti u HDZ u temeljni ogranak Medveščak, da ćete početi iz početka. Međutim, eto, dogodilo se da nije za predsjednicu izabrana gospođa Kosor, nego je izabran Tomislav Karamarko. Kakve su vaši odnosi sa Karamarkom? Pa moji odnosi što se tiče gospodina Karamarka, znači mi smo uvijek pozdravljali se, bilo dobro, njegov otac, znači Martin, bio je meni kondukter nekada u Croatia busu dok smo radili zajedno, poznajemo se vrlo dobro i sve ostalo. I uvijek kad bi se vidjeli, on bi mene poljubio i sve ostalo, ali isto tako kad je došao za ministra, on mi je poslao taj pretres moga stana bez sudskog naloga. Ja sam mu poslao tada poruku da se vidimo, vidit ćemo se, dogovarali. Evo, 5-6 godina smo se dopisivali poruke, ja čuvam te poruke. Nikada me nije primio da porazgovaram u 4 roka, očito nema snage da mi kaže zašto mi je poslao tada pretres u stan, iznenada i sve ostalo. Tada sam nazvao, moram priznati, gospodina Mladena Bajića. On isto nije znao da su mi poslali pretres, jer je poslao, to je dogovor, znači policija. Tada je bila Irena Jurišić i gospodin Darko Divić iz Hanjcove, znači zato sam spomenuo Hanjcovo, tu je leglo svega što ne volja i sve ostalo, časnim i poštenim ljudima koji rade profesionalno svoj posao. I tada je poslao pokojni o pokojnima sve najbolje Lazar Pajić, ali znači protiv mene je podigao optužnicu pokojni, ja još jednom ponavljam, o pokojnima sve najbolje gospodin Marković, zamjenik županijskog državnog odvjetnika, znači zamjenik bio ove gospođe Višnje Lončar koja je bila županijska državna odvjetnica, on mi je podigao kaznenu prijavu, ali ne zaboravite da je njegov otac, pokojni Moca Marković, bio zamjenik Jakovu Blaževiću i sudjelovao je u montiranom procesu Blaženu Malojziju Stepincu. I meni se sada sudi zašto je 66. pukovnija famozna gradila Žnjan i Mariju Bisu. Oni se ne mogu pomiriti s time. Ajmo sad na autoceste. Ma ne mogu se pomiriti s time što je stvorena slobodna i nezavisna Hrvatska država. Ma nećete je nikada, gospodo, srušiti. Možete nas pobiti, ali spremni smo je ponovo braniti još življe nego što smo 90. Ja osobno jesam, a pozivam sve ostale branitelje, ujedinimo se mi. Nitko ne može ugroziti ni prava hrvatskih branitelja, ni prava hrvatskog naroda, ni hrvatski narod da kopa po ulicama, ni da bude 320.000 nezaposlenih. Ali biramo političare, jazavce, korumpirane i sve ostalo. I svaki dan afere izlaze iz rukava i sve ostalo. Ja još jednom kažem, na mene neka tovare. Nedavno je pisalo o meni vezano za haške optuženike. Oprostite. Za haške optuženike. Tako ružno napisano. A šta sam napravio za njih? Eto, pitanje da vas pitam. Znači, sami ste načeli to pitanje. Rekli su da ste, eto,
pronevjerili navodno 70.000 eura koje je poduzetnik Jako Andabak dao za sedmoricu bosansko-hercegovačkih optuženika pred Haškim sudom. Je li to točno? Točno je. Jako je dao 70, ja sam još trebao iz firme riješiti, znači 100, trebalo je 170, riješiti čak one pripadnike 7. gardijske brigade koji su bili suđeno im, jer su ti ljudi proveli po Glamoču, po Mrkonjiću, sve ostalo iz Varaždina. Šta oni imaju, Zagorci, Međimurci, recimo, ti ljudi koji su propatili za stvaranje Hrvatske države, koji su meni bili rame uz rame kao braća. I tih 70.000, zamislite šta su mi napravili. Da u Bosni i Hercegovini ti ljudi, ja sad govorio s njima, da im uplatim preko deviznog računa, a po hrvatskim zakonima u Hrvatskoj ne možete uplatiti 100 eura. Po bosansko-hercegovačkim zakonima možete 5.000 eura samo jednoj osobi mjesečno. Ja uplatim jednom od tih haških optuženika koji je išao na policiju dati prijavu, ali prije je išao kod sina Vice Vukojevića, više sada dogovorio sa njim kako da me progone i sve ostalo, sina više sada koji je rekao da će mi se napiti krvi i sve ostalo, zašto ja to ne znam, ali neka kaže otkud njemu 50 miliona eura ili ne znam nija čega, da li je stekao na legalan ili nelegalan način. I onda u Bosni i Hercegovini, zamislite, novci mu sjednu u Zagreb na Hypo banku. Interpol iz Austrije da se ti novci vrate, pa ne mogu ja vratiti ako je na vašem računu novci i sve ostalo. Meni oduzmu karticu da ne mogu uopće imati karticu, a nikakva papira nema. Znači, haške optuženice ne smiju primati tako. A ostali svi su mi potpisali kod javnog bilježnika da su primili, prema tome ima sud. Dobro, je li bila neka kaznena prijava od strane osobe koja kao nije primila novci? Točno ta osoba, rekao sam, koja je pripremana od strane službi, tada je sjedila ta osoba sa Lučićima, sa Vukojevićima, sa svima ostalima. I taj Višeslav, kojega je moja supruga volila kao... Dobro, nećemo... Ja govorim o imenima. Moja supruga kao dijete, kao sina, davala mu, posuđivao je novce od nas, sve ostalo, da on kaže da će meni napiti krvi. Ma tko je on da će on napiti krvi? Dobro, ali gospodine Rojs, šta je bilo u Dubravi na misi zadušnici za Gojka Šuška? Ili točno da je tamo zamalo izbila tučnjava i da su se povlačili pištolje? Ma nije se povlačilo ništa, to je ispao. Mi smo izgladili taj nesporazum, gospodin Tonči Hunješić, moj prijatelj i sve ostalo, vezano za ono kad se pojavilo za Mediteran Union tunel i hidroelektru. Kad sam ja iznio u javnost točnu istinu, točno je da smo mi, Mediteran Union tunel, da smo bili 4 dioničara, general Gotovina, general Roso, Ljubo Grepo i ja, nas 4 da smo osnovali firmu Mediteran Union tunel, točno je da smo spasili, znači, na 4 tunela Podlugeš i ne znam nija prema na dionici autoceste Kupjak Vrbovsko, da smo htjeli su slobodnom pogodbom gospodin Kapulica, tadašnji pomoćnik ministra financija, dati viaduktu hidroelektri pod tom krinkom građevinske mafije za 752 miliona kuna. Točno je da sam ja otišao kod predsjednika Tuđmana i da je Mediteran Union tunel sa Spi Batignonom iz Francuske te tunele dobili za 350 miliona kuna. Ma umjesto da nam daju nagrade sve, 400 miliona kuna smo spasili državi u državni proračun. Pa kilometar autoceste, dok je gradila 66. pukovnija za izgradnju cesta, koštao je 2 miliona eura, danas košta 15. I Rojs Nevolja koji je gradio za 2, ali danas kad pljačkaju hrvatske porezne obveznice, 15, ko to plaća? Pa sirotinja, mi, vi, ja, svi ostalo ovdje, kamermani i sve ostalo, hrvatski porezne obveznice. Ona sirotinja koja danas znači je nezaposlena, jer kroz sve račune, gorivo i sve ostalo plaća poreze, plaća te kilometre. Vjerujte mi da se može napraviti reda u državi za 2 minute. Ali, gospodo draga, ja iznosim sve u javnost. Normalno da ću imati napada, ja i sad poslije ove emisije, što sam prozivao neke imena, ma pričaju mi da oni imaju čak neke ljude koje su spremni na likvidacije. Ja ih se ne bojim. Tko radi bolje autoceste? 66. pukovnija koja je to radila za, kao što ste rekli, 2 miliona po kilometru ili ovi koji rade za više puta, nekoliko puta više? To pitajte neovisne stručnjake, nadzorne organe, pitajte ljude iz županije vaše iz koje ste dolazili. Znači, 66. pukovnija je izgradila 36 km autoceste od čvora Goričan, čvor Čakovec, čvor Varaždin, znači do onog tunela. Izgradila je Sveta Helena, Kupjak, Sveta Helena, Komin, Breznički Hum 22 km, izgradila je Kupjak Vrbovsko 22 km, izgradila je Maslenica Zadar 1, Zadar 2, 22 km, oko 105 km autoceste. Pa vidite danas gdje se popravljaju ti, gdje je propala autocesta, da li je tamo gdje je gradila 66. pukovnija 96. 7. 8. godine ili propada autocesta, ona koja je građena prije godinu dana. A što se dešava? Oni imaju svoje ljude, ti lopovi koji pljačkaju Hrvatsku, oni imaju svoje ljude u nadzornim organima, oni znaju gdje će mjeriti asfalt. Ako je debljina asfalta 8 plus 5, to je znači 13 cm na autocestama,
onda mora biti 13 cm svugdje. Ne, oni kažu, mirit ćemo na protezu Gospića, ne znam, kod inne benzinske pumpe, tu i tu, izvade kocku, nazorni organ i tu je 13 cm, sve ostalo 12. Zamislite koliko miliona tona puta toliko i toliko hrvatskih kuna, odnosno eura, pretvorite u što hoćete, koliko se opljačka Hrvatska. Žao mi je, ja moram priznati, imam dobro povjerenje u njega, vjerujem, ali očito čovjek ne može stići. Gospodina Mladena Bajića, državnog odvjetnika, ja sam pokušavao to govoriti, kako je autocesta od Zagreba, znači do Krapine, kraća nekih 20 metara, 30, donio sam mu papire gdje su prijavili, tada je sve ostalo ova autocesta, vaša Zagorska, tu gdje je ukradeno. Kako je autocesta od Zagreba do Ploča, uža na mjestima, po 10 cinata, zaustavna traka. Koliko se tu opljačkalo Hrvatske, kako su stavljali trupce, nije uopće postignuta slišljivost, sve ostalo, ali struka tu očito je korumpirano, gospoda draga. Pa to je jedna velika zločinačka organizacija. Ja imam problema... Tko je na čelu te zločinačke organizacije? Pa na čelu zločinačke organizacije u to vrijeme, na čelu građevinske mafije 2004. kad sam ja došao, bio je doktor Veliki Voždi Ivo. Jer... Nakon reklama vraćamo se Velikom Voždi. Vaša izjava tko je jamio, jamio je... ušla je u legendu. Međutim, eto, i nova vlast najavljuje, ministar Ranko Ostojić najavljuje da bi se ta sva pljačka koja je počinjena u privatizaciji i tijekom pretvorbe mogla biti sankcionirana. To je zločin koji ne zastarijeva. Imaju li ljudi oko Velikog Vožda razloga za brige? I nakon što se eventualno njega osudi na Zagrebačkom županijskom sudu? Ne samo oko Velikog Vožda, nego i oko Ranka Ostojića. I ja sam imao papire negdje ja to imam, jer ja dobro čuvam dokumentaciju. I njegove neke privatizacije u to vrijeme, znači od 90. do 2000. godine, vezano za delnice, ne znam ni ja. Što se dešava? Ja, ta moja izjava stoji mi danas kod te izjave. Ta izjava nastala kad je predsjednik hrvatske vlade, nikakvi premijeri, predsjednik hrvatske vlade, i treba ga nazivati svakog predsjednika koji je predsjednik legalno izabran od naroda, voljom većine i sve ostalo. To je i moj predsjednik. Ja nikada nisam rekao da to nije ni moj predsjednik. Narod ga izabrao, narod ima pravo pogriješiti. Tada sam postavio zastupničko pitanje. Poštovani gospodine predsjedniče hrvatske vlade, imate velikog državnog odvjetnika koji najavljuje da će on sve napraviti reda gospodina Radovana Otičskog. Šta je napravio? On je uhvaćen u reketu skupa sa županijskim državnim odvjetnikom. Reketario je neke ljude po Zagrebu. Tako je, reketario neke ljude i slao odvjetnike, pokušali su i mene reketariti preko nekih odvjetnika koje je sauzeo njegove prijatelje sebi za odvjetnike i pokušali su me reketariti. Znači, na vlastitoj koži sam osjetio taj njihov reket. Drugo, imate ministra pravosuđa gospodina Ivaniševića, čovjeka Karen, koji je stručan i sve ostalo, a njegova zamjenika Ranka Marijana, današnjeg suca Vrhovnog suda. Imate velikog ministra unutarnjih poslova, čovjeka koji je palio hrvatski barjak 1991. godine, gospodina Šimu Lučina, velikog stručnjaka u policiji i sve ostalo. Nemojte sad tako ljudima kojih nema. Dobro, ne, ali dozvolite, ja sam to rekao u Saboru. Imate, ja kažem, svu moć. Promijenite zakon o pretvorbi i privatizaciji. Pokapsite sve one koji su na nelegalan način, znači stekli poduzeća, opljačkali Hrvatsku. Oduzmite im dionice, firme i sve ostalo. Uvijek počnite od mene. Znači, ako ja imam negdje dionice, bilo što, ako se ogriješio, zakon i sve ostalo. Ili podvucite crtu tko je jami. Zamislite, šta vi mislite da će on danas to promijeniti, te zakone? Zatvorit će neku sirotinju ko nema nigdje nikoga svoga, izde vuk magarca, nikad ništa se neće napraviti. Ali nisu još uvijek podvukli crtu. Ni ova prošla, pretprošla, pretpretprošla vlada, ni sadašnja vlada. Gospodo draga, ako ćemo raščistiti, poći od svih banaka pa svega ostaloga kako u Hrvatskoj. Znači, izvršena pretvorba je privatizacija, ja se slažem, ali podvucimo crtu od danas da nitko više ne može janjati da napravi se u Hrvatskoj red. Ja sam pisao pismo Oli Renu, Dežeru, Barozu, vezano za 66. pukovniju. Gdje su nestali novci? Zašto? Tu je počinjen najveći kriminal. 66. pukovnija gradila ceste. Mi smo gradili puni profil autoceste na dionici, recimo, Kupjak Vrbovsko. Polo autoceste ugovori koji sam ja potpisao kao pomoćnik ministra 1. siječnja 1999. godine je bilo 176 milijuna kuna. Druga polo autocesta, to je znači sve skupa 350 milijuna kuna. Ali dozvolite, netko je naplatio te radove jer su inženjeri rekli ne postoji famozna pukovnija, sve stoji, i maznuli su lovu, ukrali. Ja pozivam državnog odvjetnika. Pozovite mene, a ne vaši ti zamjenici županijskih državnih odvjetnika koji dolaze na sudu i donose pa falsifikate. Zar nemate i previše tih pravnih zavrzlama? Eto i sutra imate sud. Imam i sutra sud, točno je. Ja imam sutra sud vezano, znači sudske postupke ne treba spominjati, što smo gradili cestu Domaljevac-Oraš je da sam gradio cestu u drugoj državi. Točno je, ja sam potpisao ugovor i stojim iza toga glavom i sa svim. I nek me osude ako sam kriv. Ja ne tražim milosti ni od koga.
Ali ja nisam čovjek zločast koji osjeto ljubi. Ja znam samo praštati i ljubiti. Ja praštam svim tim svojim progoniteljima, ali sam sposobniji od njih raditi, graditi, ne daju mi raditi. Privatno sam napravio jednu firmu, malo se bavio građevinom, moji prijatelji su mi davali posla. Radio sam jeftinije jer nisam građivao nikakvu veliku maržu i sve ostalo kako se može po cijenama, ali isto tako nisam radio ispod cijena kao što neki drugi, pa da bi pravi ugovore van troškovničke radove kasnije da bude veći van troškovnički radovi nego što je osnovni ugovor i sve ostalo. Gospodine Roj, zamalo ste postali i haški optuženik. Naime, protiv vas su nekakve istrage provodili organi takozvane paradržave Republike Srpske. Tko uopće priznaje tu takozvanu državicu i kako to da eto, i ta državica može protiv hrvatskih generala provoditi istrage, a i sama je sazdana na zločinu? A vidite, provode i dan danas te istrage nisu zaključene, znači oni provode još uvijek istrage ne samo protiv mene, protiv velike većine hrvatskih generala, tu se radi na popisu negdje 15 hrvatskih generala gdje provode istrage iz Republike Srpske, ali ti velike vođe sadašnje, znači u Republici Srpskoj, su dobri sa vodstvom HDZ-a Bosne i Hercegovine. Prema tome, da li se tu politički, ako mi negdje idemo da ćemo se organizirati politički, ići na koje kakve izbore, da li se tu negdje ura politički, da nas se na takav način progoni, ja se ne bojim ti progona, ne bojim se ničega, bojim se samo sve mogućega Boga, njega ljubim, štujem, volim, molim i sve ostalo. Što se tiče, znači, tko je stvorio Republiku Srpsku? Pa, gospodo draga, ja ću vam sada ispričati nešto što nitko još u hrvatskoj javnosti nije ispričao. U Daytonu, kada su bili potpisi Daytonskih sporazuma, tada je došao, znači, hrvatska delegacija je bila smještena, ne znam, u zgradi F-14, srpska F-16, bošnjačka F-15 i američka delegacija. Zgrada je na 4, znači, po zrakoplovima njihovim, F-14, 16, 15 i ne znam nija, tako su se nazivale zgrade. Ujutro je, znači, kada je došao sekretar pokojni, kod njih je sekretar ministar vanjskih poslova, to je drugi čovjek u Sjedinjenim američkim državama, kada je Clinton bio predsjednik Sjedinjenih američkih država, njegov ministar vanjskih poslova, odnosno sekretar Warren Christopher, to je pravnik, jedan odvjetnik, sve ostalo. Došao je jedno jutro, to mi je pričao pokojni ministar, u 4 sata na sastanak i rekao predsjedniku Tuđmanu, predsjedniče, znam da imate dovoljno snage da možete ući u Banja Luku i da možete osloboditi Bosansku Posavinu. Ali upamtite, ako mislite krenuti dalje na oslobađanje Banja Luke, Gradiške, Bosanske Posavine, poslaćemo 100.000 NATO vojnika i nikada nećete ući u Baranju i istočnu Hrvatsku. Ja postavljam sada hrvatskoj javnosti i svima. Ovo je istina, gospodo. A zašto se ta istina ne kaže jednom? Sve ostalo. Dobro, ja ću tada je bio pritisak, pa šta smo mi trebali zaratiti sa cijelim svijetom, ja gospodine Bujanoviću? A ne mislite li možda da je to bio blef i da je u Banja Luku trebalo ući? Ma koji blef? I što bi napravili? Koga bi naselili? Ali dozvolite, evo, kad pričate... Oslobodili bi hrvatski teritorij. Točno, hrvatski grad, koji uvijek točno je hrvatski grad. I mi smo danas bez metka. Ta naša podvijačka, dodvoračka politika izgubili po Daytonu. Federaciji je pripalo i većinsko hrvatsko stanovništvo je bilo naseljeno već. Drvar, Petrovac i Glamoč. Danas, prije 3 dana su bili izbori. Izgubili smo Drvar, Glamoč i Petrovac. U Petrovac je pobijedila jedna gospođa, znači Milorad Dodig je bez metka dobio teritorij koji pripada federaciji po Daytonu što je pripadalo, znači, Hrvatima i Bošnjacima. I tko je kriv? Naša dodvoračka politika, jer imamo ljude koji ne znaju iz toga vremena kako je bilo, kolika se cijena plata, koliko smo cijenu plati, jer njihovi sinovi nisu ginuli, oni su bili negdje vani, učili jezike i sve ostalo. I zato, dozvolite, ja podržavam svaku vladu koja se brine. Ja, nemojte misliti da se ja opterećem sada ni Zoranu Milanoviću, ni Ivom Sanaderu, ni s kim. Svako onaj ko radi za dobrobit hrvatske države, i situacija je teška, nije lako, pozivam da sjednemo skupa. Svako od nas zna jedan dio posla. Ja nisam sve znal. Znam jedan dio posla. Zašto me se ne pozove, recimo, ili ured predsjednika sadašnje, gospodina Josipovića, ili bilo koga, vezano i za branitelje, i za 66 upkovni i sve ostalo, da ne gonimo tužbe. Ja pozivam da mirni pute riješimo. Ali ako nećete, gospodo, ja ću onda dati svu dokumentaciju kako je bilo u to vrijeme, onda na sudovima, kad se izgube sudovi, onda i stoji vriva svih, evo nevolja, sad priča još 60 milijardi. Koji 60 milijardi? Da, završimo kako smo i počeli. Samo dozvolite, za ta rješenja
Odvjetnici tu najviše zarađuju, treba izbiti odvjetnicima ti iz ruka. Ako netko dilao rješenja, davao je ovako, ti ljudi nemaju pravo na ostvariti na ta pitanja. Na, o tome bi trebalo, znači meni emisija P. Kako gledate na držanje današnjeg službenog Zagreba prema Hrvatima iz Bosne i Hercegovine? Pa slušajte, kako gledam držanje. Politika predsjednika Tuđmana kada doći će, znači, do izražaja i onoj politiku koju on vodio i provodio. To je jedina bila ispravna politika i nikada neću zaboraviti 1994. godine predsjednik svih Hrvata dr. Franjo Tuđman kada je bio otvarao veleposlanstvo poslije Washingtonskih sporazuma, bio je u Sarajevu. To je bilo četvrti mjesec, došao u središnju Bosnu ispred bolnice Nove Bile, bio Busovač u Vitezu i sve ostalo. Prijavak mu predao tada general bojnik Tihomir Blaškić, tada je bio i Dario Kordić, sva ta ekipa koji su kasnije bili po Hagu i sve ostalo, kojima su nudili da optuže Tuđmana i Šuška da će biti oslobođeni. Nažalost, pojedinci su pristali na tu veleizdaju pa su svaljivali na svoje kolege i sve ostalo. On rekao, draga moja Hrvatska, braćo i sestre, ovdje u Novoj Biloj nije se branilo samo hrvatstvo, nego strateški interesi Republike Hrvatske. Kako to? Da u Bosni i Hercegovini strateški interes imaju Talijani, Španjolci, Englezi, Njemci, Francuzi, Amerikanci, a nema Hrvatska država, ima svoje živo biće, ima preko 400.000 Hrvata i sve ostalo. Mi imamo dodvorice čovječe Bože i sve ostalo. Mi moramo imati čvrste ljude koji znaju kako je bilo i da ne dozvole da se podijeli hrvatski narod, da hrvatski narod se ne iseli sa prostora Bosne i Hercegovine. Što ćete očekivati sada od središnje Bosne? Izgubili smo izbore u Vitezu, u Jajcu, u Busovači, u Novom Travniku i u Odžaku. Što ćemo napraviti? Odžak da bi vratili u Daytonu pod okrilje hrvatskih snaga, hrvatskog, znači, federacije i sve ostalo, mi smo vratili. Mrkonjić grad, Jezero, Šipovo, do Vitoroga, Strojice i sve ostalo. Zašto se o tome šuti? Pa šuti se zato što imamo nesposobne ljude koji nisu nigdje sudjelovali i onda oni sad kažu svijet počinje od danas od kad smo mi na vlasti i sve ostalo. Što ne pitaju žive sudionike iz toga vremena dok nas još nisu, dok nismo pomrli ili otrovalo nas ili ne znam nija šta. Na mene je vršilo napada, pa 6 puta su mi provaljivali u stan. To su radile službe. To je radilo sve za vrijeme HDZ-a. Ja moram priznati, za vrijeme SDP-a. Vi ste većih problema imali od HDZ-a, od SDP-a zapravo nema. HDZ za mene svetinja, ali hoću reći kad je HDZ bio na vlasti, imao sam samo problema sa svojima, provaljivalo mi u tebe, ukravljeni kompjutere. Ako se recimo Karamarko vrati na vlast, pa čega će se bojati? Jeste bojite njegovog povratka na vlast? Čega će se bojati? Ja sam od njih svi sposobniji 10 puta. I pa živi sam... Rekli ste da ste imali pretrese. Imao sam pretrese i svega ostalog, ali ja se ne sramim svoga ratnog puta. Ministar kaže sada da će objaviti. Pa nek objavi i moj i svoj. On je bio mjesec dana u ratu, je li tako? A ja sam bio 2150 dana na terenu. Bio sam od prvog dana, bio sam na Krvavi Uskrs na Plitvicama, bio sam u Pakracu 3.3.1991. godine, bio sam sa pokojnim generalom Ivanom Koradom, junakom Domovinskog rata iz toga vremena. Što se kasnije desilo, to je neki drugi Ivan, bolestan čovjek koji ga je trebalo liječiti na Kninskoj tvrđavi među 5 prvih ljudi. To se nigdje ne spominje, gospodo draga, na Kninskoj tvrđavi generala Demi, ja, general Korade, kad ja kažem daj šampanjac tada, 5. kolovoza u 10.30 bili smo na Kninskoj tvrđavi. To ne može izbrisati nitko. Na tome, mene mogu izbrisati, ali sramotno je da ove godine moje kolege iz drugih gardijskih brigada tada kažu da je 4. ušla, a ne 7. na Kninsku tvrđavu. Ušli smo zajedno, hrvatske snage, pod jednim zapovjedništvom. Ali ne mogu tako omalovažavati, jer nije ni bio pravac 4. gardijske brigade. Oni su išli na Kninsku plješivicu desno, ali točno je da je ušla 7. gardijska brigada u Knin i na Kninsku tvrđavu, da prvi stavio hrvatski barijaka, skinio jugoslavensku zastavu, general Ivan Korad. Evo, to je prava istina. S tim ćemo i završiti, jer će mi stradat studio. Nek strada, razbit ćemo ga skroz. Nemojte mi razbiti scenografiju. Žali se. Hvala lijepa na gostovanju. Hvala i vama na poziv. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Mislim da ste s guštom odgledali današnju emisiju. Ako smo možda nekog prozvali, zapravo ako je moj gost nekog prozvao, slobodno se javite, dobit će i drugi ljudi prostor da odgovore, a ljudi, gledatelji, neka sude tko je u pravu. Sutra u ovo vrijeme, u vrijeme Bujice, na programu Mreža televizije je emisija Plavi i Bili, emisija o nogometu, o Dinamu i Hajduku. Zato i sutra u 20 sati obavezno gledajte Mreža televiziju. Doviđenja.